Rak pluća je broj jedan rak od kojeg umiru i oboljevaju muškarci, na nekom drugom, trećem mjestu je od žena. Dakle, rak pluća je jedna od najgorih sigurno bolesti modernog čovjeka i kao i uvijek je ključ prepoznati rane simptome bolesti. Zato u današnjoj emisiji ću vam govoriti o prvim ranim simptomima raka pluća, jer kada rak pluća prepoznate u ranim simptomima, imate puno veću šansu oporavka od najgorih bolesti modernog čovjeka. U današnjem videu navest ću vam 10 znakova da imate rak pluća. Posebno ću vam dati jedan koji je vjerojatno znak broj 1 da imate ovu vrlo ozbiljnu bolest. Ovo je broj 1 rak kod muškaraca i treći kod žena. Glavni uzrok je naravno pušenje. Zapravo najgora stvar koju ljudi čine je zanemarivanje ranih simptoma bolesti. Kao i kod većine bolesti, u ranim stadijima simptomi su suptilni i tada ih morate prepoznati. Čim su simptomi ozbiljniji, stadij bolesti je kritičan. Molim vas, vodite računa o simptomima koji ću vam reći. Najgore što možete učiniti je ignorirati simptome bolesti, a kada ih otkrijete biti će kasno. Vodite računa da praktično svaka bolest i one najgore bolesti modernog čovjeka se pojavljuju u suptilnim simptomima koji vi u velikom broju slučajeva zanemarujete jer mislite da je nekakav beznačajan problem. U onim ranim fazama bolesti, kada otkrijete bolest, puno se lakše i jednostavnije liječi. Rak pluća je jedna od najčešćih i najsmrtonosnijih malignih bolesti koje pogađaju čovjeka. Prema podacima Europske mreže registara za rak pluća, po učestalosti je prvom ili drugom mjestu, ali je na prvom mjestu po smrtnosti. Činjenica da se rani simptomi raka pluća teško otkrivaju, znači da se do trenutka kada se dijagnosticira kod polovice ljudi već proširi na druge organe. Rano otkrivanje raka pluća, opažanjem prvih znakova i simptoma može vam spasiti život, pogotovo ako je netko pod visokim rizikom od ove bolesti. Ljudi sa visokim rizikom uključuju pušače i oni koji su izloženi pušenju. Prevedeno znači rak pluća u preko 90% slučajeva je uzrokovan pušenjem. Dakle, što više pušite, imate puno veći rizik od raka pluća. Ako slučajno ste vidjeli nekakvu osobu koja puši 40-50 godina i nije dobila rak pluća, on je jedna od onih anomalija. Na jednu osobu koja je preživjela 40-50 godina, od 1000 takvih, jedan će možda doživjeti, a ostali će živjeti možda 5, 10, 15 godina sa pušenjem 20 i dobit će rak pluća i onda će nažalost ljudi umirati. Ključ je da pušenje nikad ne bi trebali prakticirati jer je izuzetno loše, uzrokuje sigurno rak pluća prije i kasnije i više nego ikada morate voditi računa o toga. Koji su simptomi raka pluća da toga niste svjesni? Prvi je kontinuirani kašalj. Morate znati da pušenje posebno ima značajan negativan učinak na imunološki sustav i na razvoj raka. Kada govorimo o kašlju koji ne prolazi ili se pogoršava, još jedan simptom koji se javlja je iskašljavanje krvi i ispljutka boje hrđe. Kašalj je popraćen stimulacijom ispljuvka, a kada je ispljuvak hrđave ili crvene boje, ova pojava može vrlo dobro ukazivati da imate rak pluća. To kad se, probudite rano ujutro i počnete kašljati jako puno. Kašalj, pa onda imate ispljuvak koji je još tako neke smeđe hrđave boje, jedan je od ranih simptoma ili naprednih simptoma raka pluća. Dalje vodite računa, veliki gubitak težine u kratkom vremenskom periodu može ukazivati na posljednje faze bolesti. Kao posljedica pada imuniteta i drugih procesa u tijelu, značajan gubitak težine bez namjerne ciljane dijete može ukazivati na rak pluća. Također bol u prsima koja se često pogoršava dubokim disanjem, kašljanjem ili čak smijanjem. Ovoga moramo biti svjesni, bol u prsima i plućima kao posljedica kašljanja i smijanja može ukazivati na rak pluća. Ono što je dakle jako bitno za reći, čak osobe, dakle normalno ćete imati problema sa disanjem, problema sa kašljem, generalno sa kroničnim umorom. Ono što je bitno za reći, u nekakvom vremenskom periodu kasnije imat ćete problema sa gubitkom apetita. Jedan od onih simptoma koji mogu ukazivati da jednostavno nemate volje za hranom, niste gladni, kronično ste umorni, ovo sve može ukazivati da osoba razvija ili ima rak pluća. Kako bolest napreduje, osoba jede sve manje i postupno gubi na težini. Dugotrajna promuklost, nemogućnost adekvatnog govora. Suhoća sluznice, poteškoće sa disanjem itekako mogu biti prisutne kao posljedica raka pluća.
A budući ćete dobiti kronični umor. Biti ćete cijelo vrijeme umorni i često ćete imati nedostatak daha, kratkoća daha, kronični umor, slabost i što je vrlo karakteristično za rak pluća je zvuk zviždanja pri udisaju i izdisaju. Jedan od onih karakterističnih simptoma onih naprednih faza bolesti to je kada udahnete i izdahnete, osjetite onaj zviždući zvuk. Kao da nešto zviždi jer vaši dišni putevi i vaša pluća jako loše funkcioniraju. Dakle, zviždaći zvuk i sami pluća koji kasnije čujete može biti jedan od onih simptoma raka pluća. Također vodite računa o sljedećem. U kasnijim fazama razvoja raka pluća imat ćete kontinuiranu upalu gornjeg dišnog trakta ili pluća. Upale koje ne prolaze ili se stalno vraćaju. Sve ovo što sam nabrajao spada u početne rane faze bolesti, ali i u kasnije. Čim primijetite bilo što od navedenoga, ponavljajući se dulje vremenski period, osobito ako ste aktivni ili pasivni pušač, a postoji mogućnost razvoja raka pluća, nemojte ignorirati simptome. Ovo su vrlo ozbiljni simptomi i potražite stručnu liječničku pomoć i pravilnu dijagnozu što je prije moguće. Neki od ovih simptoma uobičajeni su za druge bolesti, što zapravo nije važno. Važno je da prepoznate bolest u ranoj fazi. Ja bih ovih zadnjih 5 godina educiranja svih vas na društvenim mrežama, specijalno YouTube kanalu, je ključ da vam dam najbitnije informacije, da prepoznate najranije faze i da kasnije liječite najgore bolesti modernog čovjeka. Danas na mome kanalu imate nekoliko desetaka video zapisa vezanih za prepoznavanje simptoma raka pluća, kako se prirodno liječi i puno toga. Ono što je isto tako bitno za reći, ključ je prepoznati simptome ranije. Rekao sam, ako osjetite kašljanje, imate ispljuvak, otežano disanje, kronično ste umorni i slične simptome, a specijalno ako pušite, za Boga miloga odite kod vaših liječnika, napravite dijagnostičke pretrage pa da vidite ili imate rak pluća. Najbolje bi bilo da ga nemate, ali ako ga otkrijete u ranijim fazama imate veću šansu za preživljanje. Rekao sam, ovo je najgora bolest kod muškaraca što se tiče raka, izuzetno veliki broj osoba oboljeva zato što primarno veliki broj osoba puši i kad tad osobe naravno dobivaju rak pluća. Neko to može dobiti sa 70 godina, neko ga može dobiti sa 30 godina, bez problema, ako redovito pušite. Zato moja preporuka, živite zdravo, nemojte nikada pušiti. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.